Dobar dan, poštovani gledatelji, pratite Podnevni dnevnik. Predsjednik Sjedinjenih Država Donald Trump sinoć je napustio vojnu bolnicu Walter Reed u kojoj se od petka liječi od bolesti COVID-19. Građanima je uputio poruku da se osjeća dobro i da se ne boje koronavirusa. Za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar predstavljena je javno-zdravstvena kampanja Borci protiv koronavirusa. Predstavljanje je pratila Nikolina Ćosić. Nikolina, koji je cilj kampanje, kako može pomoći u smanjivanju ovih epidemioloških brojki? Ova kampanja je zapravo podsjetnik da je u borbi protiv koronavirusa najvažnija prevencija. To je prva takva kampanja u Hrvatskoj, a želi naglasiti kako je pranje ruku, nošenje maski i održavanje socijalne distance najvažniji i zapravo jedini način da bismo došli do smanjenja broja novozaraženih. Poštovani gledatelji, hvala na pozornosti. Slijede sport i vremenska prognoza. Dobar dan. U većem je dijelu zemlje prije podne bilo suho uz obilje sunca. Oblačnije je, uz mjestimičnu kišu, bilo ujutro na istoku te na jugu Hrvatske. Ispred ove fronte koja će do nas stići i noćas, pritjecat će nam u nastavku dana relativno topao i suh zrak. A oblake i kišu na istoku i jugu uzrokovao je ovaj frontalni sustav koji odmiče dalje na istok. Srdačan pozdrav!